I sada dobro kače i gledaj kako otvara na 30 metara. Soko i Cvjetko odlično voze da čuje navijače. Tako. Najviše se odvuku. Sad je ključno. Sad? I ovdje ako prevuku na 3 metra. Nose. Cvjetko. 5 sekundi. Prepustio je Aleksi i Marko Đukiću, još malo. Odmori malo! Nema odmora kako bi sad. Na vreme to ide. Na goli! Ode! Malo i evo ga! Skočili su gore Đukić Babić. Skočio je Aleksa i Milenko koji se penje na konje. Preko Vupertala, Omarberga u stvari i Negele Babić. To, na lupeta. Ajmo zajedno da pjevamo danas. Ovo je veliki dan. Svi smo u prekraju. Za onaj oraz na kraju sela gdje sam probodao, novaca nema ni suvog zlata da bi ga prodao. Novaca nema ni suvog zlata da bi ga prodao. Daj suze nikakvu povijest. Nek mene čeka, nek vidi grane svoje. Jednog ću dana ponovo doći kući u selo moje. Jednog ću dana. Zanimljivo je pogledati ovdje